Danas ću, moji dragi gledatelji, preporučiti nekoliko savršenih prirodnih načina liječenja herpes zoster infekcije. Ova vrsta infekcije, ja vam to redovito gledam u svojoj ordinaciji, zadnjih nekoliko desetljeća predstavlja izuzetno veliki problem za liječenje. I mi kada govorimo o infekciji herpes zosterom, on je jedan od 8 tipa virusa herpesa. Posljedica je sekundarne aktivacije varicella zoster virusa, koji kod prve infekcije uzrokuje vodene kozice. Do reaktivacije ovoga virusa može doći oslabljenog imuniteta, teške bolesti ili tjelesne i emocionalne same traume. I to je ono što zapravo želimo reći. Ova vrsta virusa herpesa, vi ako ste imali nekada vodene kozice, on može ostati ili je zapravo u vašemu tijelu. I onda iz raznih razloga on čeka, ajmo tako reći, u prikrajku da se aktivira i najčešće napada leđnu moždinu i same živce. I kada osobe koje imaju izrazito slabi imunitet, bolest može biti izrazito teška, te praćena rizikom od širenja u mozak, jetru i pluća. Dok se kod starijih osoba može javiti sindrom kronične bole koje mogu trajati godinama i samim mjesecima. I to je ono ključno zapravo za reći. Kao i uvijek, mi moramo imati izuzetno jaki imunitet ako želimo uopće spriječiti nastanak herpesa zostera, a specijalno ukoliko već imamo problem ovoga tipa. Za vrijeme zaraze vodenim kozicama taj se virus može probiti do korijena nekog živca u mozgu i leđnoj moždini. Tamo virus može godinama mirovati dok ga ne reaktivira nekakav fizički ili emocionalni stres. Stoga je vrlo teško odrediti period inkubacije kod herpesa samoga zostera. I to je ono što zapravo, rekli smo, dugo, on čak godinama čuči i onda se on počne aktivirati. I rekli smo, u najvećem broju slučajeva zahvaća leđnu moždinu ili neki od korijena samih živaca. I ono što se specijalno počinje javljati, javljaju se jaki snažni bolovi u zahvaćenom području. Na koži povrh živca se stvaraju mjehurići, odnosno skupine mjehura. Glavni problem herpesa zostera su upravo ti mjehurići koji su vrlo neugodni i dugotrajni. A herpes zoster je zarazan za one osobe koje nisu preboljeli vodene kozice. Dakle, vodite mi računa o tome. Ukoliko osoba nije preboljela vodene kozice, ona ovaj virus herpes zostera može dobiti od ove osobe. Ukoliko ste već preboljeli vodene kozice, najvjerojatnije ovaj virus uopće nećete dobiti. I kada razmišljamo, najčešće se javlja odraslih iznad 50 godina života, a kod djece samo izuzetno. Herpes zoster se javlja kod ljudi koji imaju oslabljeni imunološki sustav, te osoba koji su liječene samom kemoterapijom. I ono što možemo reći, sami simptomi se manifestiraju uzduž tog upaljenog samog živca. Rekli smo pojave bolova, pojave mjehurića na samoj koži koji u biti crveni, mogu imati žareći onaj osjećaj, apsolutno možemo reći generalni osjećaj slabosti, blagu vrućicu, peckanje, bolove na jednoj strani tijela. Nakon nekoliko dana dolazi do pojave mjehurića, a zatim zahvaćeno područje postaje osjetljivo, bolno i može svrbjeti. I ono što možemo reći, ponekad se naravno ti simptomi kada se manifestiraju duži vremenski period, manifestiraju još u gorim simptomima kao što su opća malaksalost, proljev, razmišljamo specijalno poteškoće sa mokrenjem, crvenilo dijela kože s grupiranim mjehurićima i slične vrste perspektiva koje nama ovdje mogu značajno pogoršati situaciju. I sada ću vam nešto preporučiti. I to je ono što znanstvene studije govore. I ovo sve što vam budem danas rekao, specijalno ovaj prvi dodatak prehrani, možete ga super jednostavno kupiti u dućanima zdrave hrane. Dakle, vjerojatno ćete ga prvi puta čuti, odite na internetske dućane zdrave hrane ili u dućanima zdrave hrane u vašim mjestima, potražite nešto što se naziva betan, jedan 3D glukan. Ta vrsta beta glukana se izolira iz stanične stijenke pekarskog kvasca, a brojnim je istraživanjima dokazano da njegovo dobro imunomodulacijsko djelovanje na imunološki sustav, što je nevjerojatno bitno za reći. Dakle, ova vrsta beta-glukana, to je, ajmo tako reći, specijalna vrsta kemikalije, ima nevjerojatnu mogućnost značajnog pojačavanja vašeg imunološkog sustava. Upravo potiče stvaranje koštane strši,
a time i proizvodnju leukocita i trombocita, koji su prva crta obrane organizma. Aktivira makrofage, stanice koje čine energetsku centralu imunološke aktivnosti i time izaziva cijeli niz obrambenih reakcija našega tijela. I to vam zapravo želim reći. Kao što sam na početku emisije govorio. Glavni razlog zašto se aktivira onaj virus bit će značajno oslabljeni imunološki sustav. I vama kada je imunološki sustav slab, ovi vaši simptomi budu izuzetno lošiji i ne samo to, nego kada se pogrešno liječite, što se u najvećem broju slučajeva događa, vaš imunološki sustav još više pati i onda takve tegobe traju mjesecima, nekom osobama i godinama. I kada govorimo aktiviranje ključnih komponenti imunološkog stanica ili sustava počinje sa stanicama makrofaga, granulocita, neutrofila i prirodnih stanica ubojica, koji čine prvu crtu obrane naših organizma od virusa, bakterija i gljivičnih napadaja. I to je ono što vam zapravo želim reći. Kupit ćete ovaj beta-glukan specijalne vrste koji ima značajnu mogućnost aktivacije vašeg imunološkog sustava. I znanstvene studije govore da može značajno prirodno liječiti i usporiti herpes zoster, što vi itekako želite. Dakle, ovo ćete kupiti u dućanu zdrave hrane. Što će vam još pomoći? Specijalno smijete uzimati vitamine B kompleksa, 100 mg od svakog vitamina B. Vitamin C, 2000 mg 3 puta dnevno. Apsolutno nešto što se naziva cink, od 50 do 80 mg dnevno, to su minerali i vitamini koji će nam značajno pomoći i još će moja zadnja preporuka biti. Postoji jedna specijalna biljka koja se naziva astragalus, koju možete isto tako kupiti u formi praha, tableta, tinktura i na super jednostavan način značajno pojačati vaš imunitet. Dakle, jeste me lijepo shvatili, moji dragi gledatelji. Postoji nešto što se naziva beta-1,3-D glukan, vitamin B kompleksa, vitamin C, cink i astragalus će biti moje preporuke svima vama da prirodno i sigurno liječite herpes zoster virus. Svi moji dragi gledatelji, da li ste vi ikada imali ovu vrstu tegobe? Kako se kod vas manifestirala? Kako ste ju vi možda liječili? Komentirajte dolje ispod video zapisa. Ukoliko želite moje osobno liječenje svih vaših bolesti i oboljenja na najbolji prirodan način, ili ukoliko želite to napraviti, kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona, dogovorite termin. Ili posjetite moju novu internetsku stranicu gdje možete saznati puno više informacija o ovog. I moje svakodnevne savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja vaših bolesti i oboljenja ćete dobiti ako se dolje ispod video zapisa pretplatite na moj kanal. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, dosta mjeseci unatrag sam napravio jedan specijalan video zapis. Kako nikada nećete biti bolesti i kako ćete značajno ojačati vaš imunološki sustav. Pored mene kliknite na ovaj video zapis, bit ćete oduševljeni i spriječit ćete ovu i bilo koju drugu bolest ukoliko pogledate ovaj video zapis. Hvala najljepše što me pratite me i dalje. Do druge emisije, lijep i ugodan pozdrav.